Napokon je neko prezme pravilno napisao. A kako vam piše za džez? Ma, svašta piše. Dobar dan svima. Dobrodošli na predstavljanje knjige Miroslava Akmađe, Franjo Kuharić, Kardinal i vlast, u slopu Clio Festa. Pozdravljamo sve ovdje prikupljene i naravno sve koji nas prate preko YouTube kanala Clio Festa. Ja sam Adrijana Piteša, urednica u izdavačkoj kući Profil, koja je ujedno izdavač ove knjige. A sa mnom će danas govoriti uz autora Miroslava Akmađe, govorit će Josip Mihaljević, povjesničar, ujedno je recenzent izdanja. Hvala vam i dobrodošli. Knjiga Kardinal i vlast jest knjiga koja je objavljena krajem prošle godine, negdje u listopadu, odnosno krajem listopada, i koja se bavi jednom od najvažnijih ličnosti novije hrvatske povijesti, zagrebačkim nadbiskupom kardinalom Franjom Kuharićem. Priča o njegovom životu, karijeri i njegovoj ulozi u prelomnim povijesnim događajima od 45. pa sve do njegove smrti. Autor je knjigu istraživao, za potrebe knjige istraživao godinama. Ona je na neki način, kako govore mnogi, a i on sam i vrhunac njegovog dosadašnjeg rada istraživanja o vezi crkve i države. To je knjiga koja je temeljena na različitim dokumentima. Međutim, različitim dokumentima od kojih su najviše pažnje možda u javnosti dobile činjenica da se u njoj donose dosijeji udbe koji govore o Kuhariću, te njegovi osobni dnevnici. Kao što sam napomenula, to je mimo i toga knjiga izazvala veliku, doista veliku pažnju, a prije nepunih 15 dana gospodin Akmađa je nagrađen za nju i godišnjim nagradom HAZU-a. Pa bi ja sada odmah za početak prešla na recenzenta, gospodina Mihaljevića, da mi kažete kako vi ocjenjujete pristup ovoj knjizi, njezinu važnost i mjesto, te pozornost koju je izazvala. Pa ova knjiga predstavlja, kao što ste sami rekli, vrhunac istraživanja, dugogodišnjih istraživanja kolege Akmađe, koji je, to mi je rekao osobno, a mislim da je i nekoliko puta javno naglašavao, zapravo da se u nekom dugom periodu od 13 godina zapravo skupljala građa za istraživanje i za pisanje ove biografije. Akmađa je autoritet u pisanju povijesti odnosa crkve i države u razdoblju komunizma. Vjerojatno ne postoji osoba koja više od njega zapravo zna i koja je više od njega objavila u tom pogledu. Ono što, kako ja vidim ovu knjigu, vidim je da jest biografija, međutim ona je puno više od jedne biografije. Ona zapravo dočarava potpuno jednu dramatiku druge polovice 20. stoljeća. Naša najnovija povijest od Drugog svjetskog rata naovamo zapravo je skomprimirana u ovu biografiju kardinala Franje Kuharića. Kad govorimo o metodologiji, to je ono što je po mojem sudu ovdje ključno, zašto je ova knjiga izazvala toliku pozornost, zašto je ona važna i zašto ona predstavlja nepobitnu vrijednost hrvatske historiografije. Prva i osnovna stvar jest fundiranost u povijesnim izvorima. Kolega Akmađa je ovu knjigu temeljio zaista na onom širokom spektru povijesnih izvora koji su njemu, zapravo nama, možda i bolje reći samo njemu donekle bili dostupni. Naime, knjiga je fundirana na nekoliko vrsta izvora. To su prvenstveno državni dokumenti koji su nastali radom vjerskih komisija tadašnje socijalističke vlasti. Također i dokumenata koji su nastali radom UDBA-e, odnosno djelovanjem službe državne sigurnosti, koja je pratila i nadzirala djelovanje kardinala, odnosno svih onih koje je služba i taj režim smatrao nepoćudnima ili zapravo smatrao nekakvom opozicijom. I kao treće,
što je ključno, mislim, zašto je ova knjiga postigla toliku pozornost, jest da je bazirana na dokumentima koji se nalaze u Nadbiskupijskom arhivu u Zagrebu. Posebno tu, dakako, izdvajamo kardinalov osobni dnevnik. Akmadža je prvi povjesničar koji je dobio, dakle, koji nije čovjek iz crkve, rekli bismo prvi čovjek iz svjetovnog miljeja, koji je dobio potpuni uvid u kardinalov dnevnik, koji je zapravo bio taj ključni dokument koji je dopustio da autor izbalansira svoju sliku pogleda na kardinala Kuharića. Zašto je to važno? Naime, kardinalov dnevnik jest njegov subjektivni doživljaj. I sve što kardinal u tom dokumentu, odnosno tom dnevniku piše, ne mora biti točno. Međutim, zbog toga upravo je važno usporediti određene podatke sa drugim izvorima. S druge strane, dokumenti nastali djelovanjem UDBA-e također nisu tvrda istina. Jel? Dakle, u tim dokumentima, radeći na njima, i sam sam se uvjerio koliko zapravo možemo naći krivih podataka, netočnih podataka, parcijalnih podataka. Međutim, kada spojite tu vrstu izvora sa ovom drugom koju sam spomenuo ranije, dakle plus ovo što je objavljeno do sada, tek onda možete dobiti zapravo puno bolju poziciju da komentirate i da date nekakve zaključke koji zaista drže vodu. Zbog toga, zbog te kombinacije izvora koje je koristio dr. Akmadža, ja ovu knjigu smatram zaista vrlo, vrlo, vrlo vrijednom. I zbog toga je ona po meni zaista primila tu veliku medijsku, dobila tu veliku medijsku pažnju, a naravno i samim time što se u njoj spominju dokumenti UDBA-e, koja je vodila razno razne dosjeje o raznim ljudima, i tu se spominju razno razne stavovi određenih ljudi prema Kuhariću, prema tadašnjoj političkoj i društvenoj situaciji, što izaziva određenu pozornost. Kako je vama bilo, spomenuli ste gospodine Akmadža, vi ste spomenuli upravo ova problematičnost ti dviju izvora. Jedna su, vi ste objasnili zašto su, naravno ne moramo objašnjavati UDBA-ine dokumente zašto su i kako problematični, ali dnevnici, kad neko se suoči sa tim materijalom, to je strašno zavodljiv sa jedne strane prilog, ima svašta, to je golema materija. Kardinal Kuharić je to pisao zapravo cijeli svoj život uz neke kratke prekide. Kako ste vi pristupali tim materijalima? I ono što me zanima, kako ste vi izbjegli da što izvući, što prešutiti, što izbaciti, i tu, ako možemo sebi to dopustiti, nužno kad čitate neki dnevnik, vi imate, stečete iluziju da bolje poznajete neku osobu nego što to doista jest. U svakom slučaju, ja trenutno imam osjećaj da sam ja sa Kuharićem živio. Stano kao da ste mu ušli u dom i kao da ste bili svaki dan s njim, jer on svaki dan piše, bar od kad je postao nadbiskup, nešto prije je pisao malo manje i tako dalje, imate osjećaj da poznajete čovjeka, iako sam ga ja i osobno upoznao, ali ne tako duboko kao što ga upoznajem kroz taj dnevnik, koji, kao što je rečeno, može biti varljiv, jer je pisan u određenim okolnostima, pod određenim emocijama i tako dalje. Najveći problem je bio što je puno toga, jel'i, to je toliko stranica, što rukopisni, što tipkopisni, da čovjek stvarno treba vremena i volje za to. Kako izdvojiti, što izvući iz toga, to je dodatni problem. Kad govorim o ovoj temi, odnosa crkve i države, ja bih rekao da nisam ništa preskočio. Znači, ono što se tiče države i crkve je sve tu manje više. Ne znači da sam sad citirao svaku rečenicu, nego sam prikazao koliko je moguće prikazati. Normalno da sam izostavio ono što se tiče njegovog privatnih razmišljanja, nekih duhovnih razmišljanja, nekih odnosa u crkvi, osobnih i tako dalje, koje nisu vezane za ovu tematiku, koju će danas sutra neki teolog ili filozof, sociolog i slično morati dodatno analizirati. Time će ova priča biti upotpunjena o njemu kao osobi kompletno. Međutim, ova knjiga je knjiga o Franji Kuhariću, međutim ona je i knjiga o jednom vremenu. Kroz priču o Franji Kuhariću mi pričamo priču od 45. do faktički 2000. Znači cijelo komunističko razdoblje. To je ono što se lijepo poklopilo. Cijelo komunističko razdoblje plus ovo najburnije i nekako nama i najdraže, najsvježije razdoblje Domovinskog rata i uspostave Hrvatske ili države. Tako
da mi kroz priču o njemu mi možemo, da ništa ne znamo o tome, sagledati kakva je bila politika, kako je bilo stanje i političko, i gospodarsko, i ratno. Sve se kroz tu priču priča. Inače, knjiga je u početku bila zamišljena, tako sam ja zamišljao, skupljajući građu, da bude knjiga Franjo Kuharić i komunističke vlasti. Međutim, puka, eto, koincidencija da je crkva meni odobrila, što ja sam podnio molbu, vjeruješ da neću dobiti. Kako su da zapravo to? Mislim, ne znam. Da. Čekao sam 6 mjeseci odobrenje, u međuvremenu sam već počeo pisati ovaj dio komunističkog dijela, misliš, ako ovo bude, bude, jel? Očito, koliko sam čuo iz izvora, nije baš bilo lako donijeti odluku. Prvi put da neko iz svjetovnog područja dođe vidjeti cijeli dnevnik. Jesu neke kolege vidjele jednu godinu, dvije ili tri, zavisno o nekoj temi. Međutim, cijeli dnevnik do početka, do same smrti, niko nije. I ja sam bio onako hladan, hoće biti, neće biti, kad sam dobio rješenje da mi je odobreno, normalno, uz opasku da ne smijem fotografirati, nego samo prepisivati, ništa se ne smije fotografirati. To je bio ovako još, koliko sam bio god sretan što sam to dobio, s druge strane znao sam šta me čeka. Sve to sjesti i prepisivati. Pa kako sam zapisivao? Pisao rukom? Je li to, kako to se izgleda? Mislim, čisto da... Ovako... Da, mislim, nama koji smo možda neskloni ići po arhivima i nemamo toliko... Ovo nije arhiv, ali... U početku, kada on još nije bio svjestan da će biti, da ne kažem, velika faca, jel? Mm-hmm. Dok je još bio pomoćni biskup, on je pisao u rokovnicima, onim starim rokovnicima, rukom. I to je stvarno teško bilo čitati. Teško je bilo čitati. I nije tad redovito, uglavnom je pisao kad je putovao u avionu ili kad se vratio s putovanja, svoje dojmove i tako dalje. Međutim, negdje od 70. kad postaje nadbiskup, jel, kad vidi što da preuzima vodeću ulogu, da to treba stvarno se evidentirati, piše tipkopisom sam na strojopisu, svaki skoro dan, i bilo je faza da zbog bolesti ili zbog rezigniranosti znao čak preskočiti po par mjeseci, negdje 70. pa čak početku i 80. Međutim, kako su dolazila burnija vremena, značajnija vremena, naročito vremena Domovinskog rata, nije propustio ni jedan dan. Onda je pisao temeljito svaki dan, i to je baš ono priča da teško vam je nekada, i koliko je god naporno, prekinute. Najrađe čovjek ne bi išao doma spavati, jedva čekate sutra da nastavite, da vidite što je to dalje. Ja ću vas sada spomenuti, vi citirate u samom početku da kako te dnevnike treba sagledati u cijelosti, da se ne može izgledati prekidano. I navišu ovdje jedan slučaj, to je kada je, događa se za vrijeme Domovinskog rata, kada je se on skupljava oko odnosa prema Bosni i Hercegovini. I to je ona priča sa Matom Bobano, kada on piše otvoreno pismo, ovaj ga ipak prima nakon nekog vremena i kaže, traži od njega da mu pošalje svu moguću dokumentaciju o stanju hrvatsko-muslimanskih sukoba. I sada vi zapišete u tom tekstu, ja ću vas sada citirati, u svom je dnevnik konstatirao kako mu Boban djeluje vrlo razložno uvjerljivo. I vi onda otvarate zagradu i spominjete, to još jedan put potvrđuje ono što sam iznio u uvodu ove knjige, kako kod iščitavanja dnevnika treba voditi računa o trenutku u kojem pisac bilježi svoja razmišljanja, kao i potrebu iščitavanja cjelovitog dnevnika kako bismo dobili jasniju spoznaju pišćevih stavova koji su podložni čestim promjenama. Kasnije ćemo se vratiti na ovome odnosu, ali koliko je to važno bilo i vama ne izgubiti iz vida? U svakom slučaju, znači, zato je taj bitno ništa ne prekidati, ništa ne preskakati, jer stvarno čovjek može upasti u veliku zabludu, u velike greške. Ja sam bio čak i ljut kad su neki novinari, kad je počelo predstavljanje moje knjige, vadili samo određene rečenice. To nije to. Čovjek danas razgovara s nekim, dobije informaciju, reagira. Za 3 dana mu dođe drugi čovjek, donese mu sasvim drugu informaciju, on mijenja mišljenje, pokušava naći sredinu. I u hodu on to popravlja. I to je problem, ne samo kod Kuharićevi, to je problem kod Stepinčevi dnevnika i svih dnevnika, što ako idete selektirati, ako idete čupati, ako ne čitate do kraja, vi kvarite istinu čovjek, kvarite istinu povijesti. Znači, jednostavno, to nije to. I zato je ta strpljivost i marljivost bitna. Ja uvijek znam reći, možda i nisam kvalitetan povješćar, ali niko mi ne može predbaziti da sam marljiv.
da neću ništa propustiti i nikad neću povjerati da mi neko drugi, nikad nisam pao u onu zabludu koji neki profesor da pošalje studenta da mu nađe dokumente, jel? Nikad. Znači, morate sve vidjeti, morate sve proučiti i da biste, i ako nikad nije sve, ko zna, možda će danas, sutra se pojavi neki dokument koji ja nisam vidio, koji će neke stvari promijeniti. Ali u tome je draž povijest, u tome je draž historiografija. Uvijek nešto novo će se pojaviti. Evo, znaju i kolege kako to ide. Josip se bavi još novim tim razdobljem, isto stalno su neke nove stvari koje se otvaraju, jer dugo vremena trebate da dobijete to gradivo. Slika koja se nada i nadolazi iz knjige, iako vi uporno ponavljate da je nikako ne smijemo zapasti u zamku stvaranja, pisanja hagiografije i idealiziranja bilo koga, da su sami on gledao stvari crno-bijele i bio čovjek koji imao svoje mane i svoje i jako puno vrlina. Slika koja se izlazi iz knjige, na neki način ako bi se moglo reći da je bio inteligentan čovjek koji je vješto i se snalazio, nekad malo manje vješti, ali u biti snalazio se u svemu tome, plivao, i koji je bio nekad doista vjerovao u nekakve ideale. Ona rečenica koja je negdje, kada kaže nasilje počinjeno u ime Hrvatske, jest nasilje protiv Hrvatske. Nije proizašla nijotkud, ona je nekakva konstantna u njegovom životu. Svejedno, kada razmišljate o njemu, to je pitanje zapravo za obojicu. Vi ste njega i upoznali, radili ste na ovoj knjigi 13 godina. Koja ste svoja uvjerenja promijenili? Što vam je, mislim, to je jako teško sada govoriti kako vam se on čini, koja bi vaša bila ocjena njegova, u kojim mjestima se snalazio bolje, u kome se mjestima snalazio lošije i gdje mislite za koje su neke mjesta na kojima je bilo žao što nije postupio drugačije, ako se može tako reći. Teško je to razlučiti, ali ono što sam ja vidio, njemu je bilo lakše se nositi sa svim političarima bilo kojeg profila nego sa svojim suradnicima. To je problem koji sam ja uočio u ovom njegovome radu. Njegov problem je bio, i tu je znao često i pogriješiti, zato što je on u svim ljudima vidio, mislio da su oni svi dobronamjerni kao on. Da su svi ljudi otvoreni, pošteni i da mu svi govore iskreno. I to ga je znalo odvesti u krive zaključke i krive interpretacije. Evo, ono što nisam pisao o tome, znači o nekim odnosima sa svojim svećenicima i tako dalje, on jednostavno svima prašta i nikoga ne želi kazniti, nikoga ne želi izgubiti i tako dalje. I u tome uvijek mu se provuku ljudi koji mu danas sutra onda prave probleme. S političarima je bilo lakše. On je znao, recimo, naročito u vrijeme komunizma, aha, oni su protiv crkve, ja sam navoj i znam točno što ću i što će oni i tako dalje. U vrijeme Domovinskog rata bilo mu je teže. Jer je on u jednom obliku bio na strani te vlasti koja je stvorila domovinu i druge, a s druge strane nije bio suglasan sa svim što je ta vlast radila. I tu su bili lomovi u njemu kako se u tome postaviti, kome vjerovati, kako utjecati, ako ikako može utjecati, a s druge strane želio bi utjecati, ali ne želi se miješati u politiku. I to je uvijek visio na nekoj niti koja je uvijek mogla prevagnuti lijevo, desno, odnosno dobro, loše i tako dalje. Tako da, u svakom slučaju, ne može se reći u tom smislu sad Kuharić je sve znao i bio bezgrešan i sve je točno onako, znači imao je svojih promašaja, ali u globalu čovjek je, ono što bi rekli, pogodio. U globalu je pogodio sve neke nedostatke. Možda Josip kao čovjek koji je to čitao izvana, možda bolje to vidi. Htio sam se baš uključiti na to pitanje. Slažem se da je kolega Akmeža prikazao jedan zaista veliki, jednog velikog čovjeka, dakle čovjeka velike duhovne snage, i to se osjeti i u knjizi, da Akmeđa to prepoznaje, međutim ne inzistira na tome, nije to zapravo fokus njegove knjige. I ne bih rekao zapravo nikako, ovo nije hagiografija Kuhariću, nego se radi upravo o jednom prikazu temeljenom na arhivskim dokumentima, u kojima se Kuharić uglavnom prikazuje kao zaista jedan veliki čovjek, čovjek koji je bio na pravom mjestu u pravo vrijeme, ja bih rekao, ali koji je imao svoje promašaje, svoje nekakve poraze, svoje krive procjene, što autor također prikazuje u ovoj knjizi. Dakle, nije ovo hagiografija, ovo je jedna prava biografija u pravom smislu riječi. Radi se zaista o golemoj knjizi, znači
oko 600, preko 600 stranica praktički je to teksta bilo, kojeg sam ja dobio na čitanje kao recenzent, preko 1800 bilježaka u kojima se nalaze podaci o arhivima i drugoj literaturi u kojim se mogu naći potvrde svih ovih Akmađenih zaključaka. Knjiga je podijeljena na dvije cjeline. Ukupno je 16 poglavlja. Prva cjelina obuhvaća ovaj odnos Kuharića sa komunističkim vlastima, dakle u vrijeme socijalizma, odnosno nakon Drugog svjetskog rata, sve do kraja toga poretka. Druga je cjelina povezana sa odnosom prema novim demokratskim izabranim vlastima, odnosno sa onim što mi govorimo Tuđmanovom vlašću nakon 1990. godine. Akmađa je tu prikazao zaista kompletan opus Kuharića kao djelatnika crkve, kao čovjeka koji je član crkve, kao član organizacije crkve, njegovu dakle župničku dužnost od 1945. do 64. kasnije kao pomoćnog biskupa zagrebačkog od 1964. do 70. i naravno njegovo imenovanje nadbiskupom od 70. godine, oko kojih je bilo također brojnih kontroverzi vezano za samo to imenovanje. U tom prvom dijelu knjige čitateljima će sigurno biti najzanimljivije kako je Kuharić se odnosio prema Josipu Brozu Titu, Vladimiru Bakariću i onim najvažnijim političkim figurama toga doba, ali dakako i kako se odnosio prema Vatikanu, prema Svetoj stolici, prema papama, prema papi Ivanu Pavlu II. Pogotovo nakon što je izabran za papu 1978. godine. Veliki je dio knjige posvećen teološkom društvu Kršćanska sadašnjost. Što je meni strašno zanimljivo. To je zanimljivo, priča, da. Mi smo kao, dok smo radili, ja kao recenzent, imali smo nekakve komentare vezano za to. Ja sam sugerirao nešto što Akmađa nije prihvatio i sad mi je drago da nije prihvatio, jer vidim da je... Pa bilo je nekih mojih ideja, uglavnom oko skraćivanja, ali bolje da je tu i vidim da su to čitatelji zaista prepoznali. A ono što se može izdvojiti jest za ovu knjigu da ona prepuna gusta, zanimljivih, pikantnih detalja iz svakodnevice, odnosno tih političko-društvenih odnosa. Recimo, sad je 50. obljetnica Hrvatskoga proljeća, odnosno gušenja Hrvatskoga proljeća, možda bolje reći, 71. godine. Naprimjer, Savka Dapčević-Kučar, koja je bila nesporni lider toga pokreta, koji je hrvatski nacionalni pokret, je bila protiv imenovanja nadbiskupom kardinala, kasnije kardinala Kuharića. Ona je zapravo kao tadašnja predsjednica izvršnog vijeća sabora bila protiv i čak je izravno od papinskog anuncija molila, tražila da zapravo se Kuharića preskoči na tu dužnost. Recimo, Kuharićev odnos prema Hrvatskom proljeću, to je nešto što sigurno izaziva kontroverze, jer se često u javnosti govori o tome kako je crkva zapravo bila distancirana od Hrvatskog nacionalnog pokreta 70. i 71. godine, što zapravo u jednu ruku jest točno. Upravo u ovoj knjizi čini mi se da je Akmađa najbolje objasnio do sada te pozicije crkve, pogotovo nadbiskupa Kuharića, koji jest imao određenih simpatija i bio je i tekako nacionalno svjesna osoba, ali se držao podalje od direktnog političkog upliva u tadašnju situaciju. U drugoj cjelini svakako je najvažniji taj odnos sa Franjom Tuđmanom kao neuspornim liderom tadašnjega političkog vodstva. Ono što je Akmađa izdvojio iz ove knjige jest taj veliki Kuharićev mirotvorni rad. Kuharić je zaista davao sve od sebe, prije izbijanja rata je molio, apelirao na sve moguće adrese da se pokuša naći neko razumno rješenje, da ne dođe do rata. Međutim, kad je rat došao, on je naravno djelovao i dalje u tom svom mirotvornom smjeru, tražio je da se prekidaju ta neprijateljstva, tražio je da se moli i za oprost, čak i za oprost od neprijatelja koji su činili zlo. Možda bi bilo zgodno samo podsjetiti se na ono što je Kuharić rekao u rujnu 1991. u svojoj poznatoj propovjedi
u Petrinji, dakle samo nešto ranije prije nego što je JNA zapravo zauzela Petrinju, to je na stranici 458. Čitat ću ovaj kratki ulomak čisto da dobijemo jedan zapravo uvid u to kako je pristupao Kuharić cijeloj toj situaciji. Kuharić je rekao ovo, citiram: "Ako je moj protivnik spalio moju kuću, ja neću zapaliti njegovu. Ako je razorio moju crkvu, ja neću ni dirnuti njegovu. Dapače, čuvat ću je. Ako je napustio svoj dom, ja neću ni igle uzeti iz njegova. Ako je ubio moga oca, brata, sestru, ja neću vratiti istom mjerom, nego ću poštivati život njegova oca, brata, sina, sestre." Evo, ovo je jedan čisto kratak ulomak iz tog govora koji se, i poznat je taj govor, nije to ovaj nekakav sad specijalno novi dokument, puno je brojnih drugih koji se prvi put objavljuju, ali ovaj nije, ovaj je poznat, ali je upravo po meni značajan jer govori kakvo je djelovanje Kuharić imao u tom zaista turobnom i burnom vremenu 90. godina, pogotovo ako imamo na umu da su već u tom vremenu brojni ljudi, recimo s hrvatske strane, stradali od agresije, imali su osim materijalnih razaranja i brojne ljudske žrtve. Ovdje se vidi kako Kuharić poziva na oprost i poziva na taj kršćanski princip da se na zlo ne odgovara zlom. Dakle, zbog toga je Kuharić, čini mi se, bio pravi čovjek na pravom mjestu u tom vremenu i to je upravo pokazala i ova knjiga. Mi smo ja sam vam spomenula taj, prije nego što smo počeli govoriti, spomenula sam kako su ljudi, mimo toga što je knjiga izazvala veliki interes medija i prepoznata je od strane struke, kako su čitatelji dolazili, kako su počeli prve najave, ulazili u knjižare, pitali vam već stigla knjiga, su se prve najave već prijavile prije nego što je knjiga dospjela u knjižare. Jeste dobili kardinala, je li stigao kardinal i tako dalje, znajući Kuharić je bio neosporno omiljen među ljudima, mislim, i vjerujem da ste se morali odlučiti zapravo. Jedini pristup za koji ste se vi mogli odlučiti je da ne pišete knjigu koja će se svidjeti ovome ili onome, ne razmišljajući o tim stvarima, nego da se držite dokumentima i na temelju toga sve ostaviti sa strane i vidimo ispričati priču. Ja bih se vratila, iako vi ste sada dotakli 10 zanimljivih tema i u pravu ste, ima puno tih, na svakoj stranici se može uhvatiti za nešto. Ali taj sukob, ta priča sa kršćanskom sadašnjosti je jako važna. On je njih zapravo štitio, ali su mu, smijem li tako reći, išli na živce. Zanima me kako vi gledate na taj odnos i njegov zašto je to tako radio. Znate što vas još nešto zanima? To je razdoblje oko kršćanske države su bili okupljeni i skupina jakih katoličkih intelektualaca, neosporno. Kuharić je sa ono što vi provlačite kroz knjigu, da je on imao nekakav osjećaj da nije dovoljno dostatno školovan. Koliko je to različite, koliko je njega u sukobu, ponavljam, on je stao iza njih i štitio ga i to ga je koštalo i možda vjerojatno bi mogao i ranije napredovati, ali koliko se u tome može iščitati ta njihova nekakva odnos prema njima? Ako se može na takav način interpretirati? Može se slobodno interpretirati. Ja bih čak rekao, imao je određen kompleks prema tome, jer on nije imao mogućnost školovati se vani, nije mogao daleko ići na akademske neke titule i tako dalje. Iako realno, kad čitate njega i čitate te vrhunske katoličke intelektualce, jači od njih, ali nije dobio papir za to, jel? Tako da, on je jednostavno okupio te ljude oko sebe, tražeći njihovu pomoć za ono što on ne može. I ne može se osporiti da su ti ljudi napravili kvalitetnog posla, naravno izdavaštvo koje je bilo jedinstveno u tadašnjoj komunističkoj Europi, da imate jednu takvu izdavačku kuću, to su svi zavidjeli tada. Međutim, kroz to izdavaštvo, kroz taj rad, oni su krenuli sa nekim liberalnim idejama, strujama koje jednom Kuhariću su bile daleko, a ne samo njemu, jednom Šeperu koji je tad bio glavni desna ruka pape i jednom Franiću koji je bio jači možda intelektualac od svih njih skupa, ali nije bio u Zagrebu nego u Splitu i tako dalje. I normalno da je on tu, ono što sam malo prije rekao, on je uvijek vjerao da su svi ljudi dobri.
i da niko nema zle namjere ili neke druge namjere i tako se on postavljao. I on je uvijek govorio, oni rade dobar posao, moramo ih sačuvati, ne smijemo ih izgubiti. I na tome je radio i u tome smo, ali uvijek ističući. Samo zbog izdavaštva. A ovo što su oni pričali, ideologiju širili, e to im nije nikada opraštao. Znači, ali moramo ih sačuvati zbog izdavaštva, jer to je nešto najvrijednije, najvrijednije što imamo. Dok su drugi, poput Šepara i Franća, bili radikalniji, može izdavati netko drugi, ali njih se mora zaustaviti. To je zapravo, događa se ono što se događa i danas ko prati malo ta teološka zbivanja, ovo što se danas događa u Njemačkoj, znači ta liberalna strujena i tako dalje, a imate opet s druge strane službeni nauk vjere koji ne može to popustiti. Tako nije, on nije mogao njima popustiti u teološkim razmišljanjima, ali je bio spreman i to pretrpiti, ali da oni nastave sa poslom koji su počeli izdavaš. Međutim, oni nisu, što bismo rekli, bili poslušni, u tom, a on nije htio kažnjavati. To je taj problem njegov što je bio, često kažem, predobar. I ono što ja nastojao sam u ovoj knjizi, ne podleći zamci da ja ocjenjujem koju je krivu, koju je pravu. Znači, i kod Bosne i Hercegovine. Ja nastavim pokazati, Tuđman to gleda iz ovog aspekta i on to vidi tako. Kuharić to gleda iz ovog aspekta i on to vidi tako. Ja nigdje ne kažem ovaj je u pravu ili ovaj nije u pravu. Nek čitatelji pokušaju sami zaključiti, odnosno i da ja i napišem, opet bi čitatelji imali ono svoje. I onda nema smisla. Nema smisla, jel? Sve je crno tu, a može se shvatiti ovako i onako kako kome paše. Ljudska smo bića, vidimo kako nam odgovara i možete vi uvjeravati nekoga sa tisuće dokumenata da nije tako. Teško to ide. Ok, vratimo se sada na, dođemo na taj, ali to je neuspješno koji je vrlo izazvao puno analiza, jest taj njegov odnos s Tuđmanom. Oni nisu bili prijatelji, zbližili su se pored kraj života, oni su se razilazili oko puno toga i ima tih, puno tih mjesta kad oni njemu svi dolaze, različiti političari na... On se trudi biti distanciran, a opet mu oni svejedno dolaze isprema oporbe, pa tako dalje. Pa onda upozorava da je, kako je ido, da Kuharić upozorava da se političarima, da se prestanu pričešćivati na misiju ako nemaju preduvjete za to i zbog političke demagogije. Ljut je na stražare koji ljude na, ja mislim da je bila u pitanju Božićna misa, određuje gdje će ko kako sjediti. Kako vi ocjenjujete taj odnos njega? Tuđman i Kuharić, ili dva Franja, kako bismo rekli, jeli, dva stupa današnjega društva, kad govorimo bar o ovome vremenu od 90. nadalje, politički vođa, vjerski vođa. Da se razumijemo, Tuđman nije bio ni neki veliki vjernik, znači ipak prošao je kroz komunizam i tako dalje, ali je imao pristup crkvi sasvim drugačije nego drugi, na kraju je postao ajde, i praktičan vjernik u onom smislu koliko je mogao biti i uvijek imao razumijevanje. Ali, kod svih vlasti, bila ona komunistička, liberalna, u našim krajevima, svak želi imati podršku crkve. To je želio imati Tuđman. Ali za razliku od drugih oporbenih političara 80. godina koji se pojavili, on nije inzistirao i nije gnjavio i nije tražio i tu ga je Kuharić poštivao. Dok su, ne znam, Veselica i ostali dolazili. Crkva se mora uključiti, crkva mora politički djelovati, crkva mora stati iza nas i tako, tomu Tuđman nikad nije rekao. I tu ga je on, tada ga je počeo poštivati. Poštivao ga je iz onog razloga što on žrtvovao svoju karijeru za svoje ideje. I to je iznimno cijenio. Međutim, kad je postao vlast, normalno kad ste vlast, kad preuzimate odgovornost i kad donosite odluke o budućnosti države, nacije, rata i svega, normalno da on sve to prati Kuharić i da ima svoje primjede koje svi mi, razumijete, bio čovjek lijevo orijentiran, desno i tako dalje, uvijek će naći nešto s čime se neće slagati sa svojim političkim poglavarom. Tako li i on? I on to bilježi, prati, analizira i reagira. Nije se on stručavao reći Tuđmanu što god je smatrao da mu smeta. Nije se ustručavao ni javno to iznijeti. Kao što nije se ustručavao ni u vrijeme komunizma. I tu je ostao dosjedan. Ja ću uvijek reći ono što mislim, to nije miješanje u stranačke političke stvari, ali ako je u pitanju narod, vjernici, prava, ljudska prava posebice, ja ću uvijek stati tu, bez obzira sviđalo se to nekome i ne. I normalno da tu je bilo povremenih razdoblja kad se oni baš nisu dobro slagali. A ovo što ste rekli na kraju kad su oba u mirovini, odnosno Tuđman već bolestan, ovaj u mirovini, kad imaju više vremena i kad počinju razmišljati o svom kraju života, obojica, e onda dolazi do tog zbližavanja, razgovora, baš onako ljudskih finih odnosa. Ja.
Ja znam da to nije baš bilo sasvim u vašem interesu, ali koliko u tim dnevnicima pretpostavljam da ste ih pročitali iz tih 90-ih, koliko je njega zabrinjavalo sve te tendencije u društvu koje su se tada događale? Da. Mimo toga, znamo sve su bilo, i privatizacija, zatvaranje stupnica, mi ostavimo sada ovaj rat po strani. Koliko tome pažnje posvećuje? Jako, jako ga je to zabrinjavalo, jer je on to doživljavao kroz sudbine ljudi, kroz prognanike, kroz ljude koji su ostali bez posla i njemu dolazili, jer on svakoga primao. Nije u njega bilo protokola, najavite se, pa koji god došao pokucao on, za razliku od nekih, jeli, on je bio uvijek na raspolaganju. I onda je to sve slušao, a uvijek su se uglavnom ljudi dolaze koji se žale. Pa koji se žale i bliski Tuđmanovi suradnici na Tuđmana, jer su se razišli s njim i tako dalje. I onda on tu pokušava naći nekakvu sredinu. I normalno da on kroz te informacije koje dobiva postaje možda negdje i kritičniji nego što je trebao biti, ili recimo blaži nego što je trebao biti. Zavisi komu je donio informaciju i kako je to imao mogućnosti sagledati. Koji svaki čovjek. Ali s obzirom da on na takve odgovorne dužnosti, normalno da se njegove riječi, njegova djela gledaju s puno više pozornosti i svi očekuju od njega nešto. I to je njega i mučilo što ljudi od njega očekuju, a on ne bi htio biti političar i baš na svaku skočiti. Jel? I tu je nastojao biti oprezan koliko je god moga. Ne znam da li je prikladno koliko bi... Imali smo slučaj prije nekih desetak dana da je na HRT-u se prenosila misa i da je svećeni pozivao za koga se smije, ali ne smije glasati. Nešto čemu bi Kuharić vjerojatno dobio... Podivljao da je čuo, ali što misle kako bi on to ocjenjivao danas, sve skupa i mjesto? Kao i onda, ako ste, ne znam koliko sam ja to pisao u knjizi, ali negdje jesam, gdje je god neki svećenik reagirao, bilo kakvom stranačkom smislu, on je oštro na to reagirao. Oštro osudio i tražio da se to zaustavi. Imate njegove konzistorije, sastanke sa svećenicima, da on jasno traži, nema. Ali, znate, ljudi često krivo shvaćaju crkvenu hijerarhiju i misle kako svi svećenici slušaju svoga biskupa. Daleko je to od istine. Biskup daje upute, organizira, govori što bi trebalo, ali svećenici rade po svojoj. Kazna je vrlo teško izvediva, naročito za takve, recimo, banalne, ajde nazovimo stvari, što će se on izjasniti politički, ono, toliko to za crkvu nije važno, ali i za puno krupnije stvari biskup ne može svećeniku skoro ništa, a kamoli zato što je nešto izvediva. Zato ljudi često misle, pa šta taj biskup ne zaustavi tog svećenika, nije to tako u crkvi. Nije u crkvi takva diktatura kako znaju ljudi prikazivati. Ja bih rekao da je tamo veća demokracija nego u inoj demokraciji. Jer se sve gleda kroz to, može li žena biti svećenik, je li onaj, to nema veze s tim. Znači, sama hijerarhija ima svoje 2000 godina reda i rada, i zato je tako opstala, jer da je sve kažnjavala, pitanje je ko bi ostao. Tako da, tako i njemu bilo, da je išlo sve kažnjavati, pitanje što bi bilo oko njega i što bi s crkvom bilo. Jer crkva se zasniva i na oprostu, odnosno ponajprije na oprostu, a ne na kažnjavanje. Ima i metode, uvijek može premjestiti svećenika, može nešto učiniti, ali sad da će neko njega izbaciti iz svećenstva samo zbog nečeg, to ne ide baš tako. Dovoljna je knjiga bilo vama, kako pišete u vodu, zbilje jako stalo i rekli ste da ste nakon toga manje važno u smislu da nećete prestati pisat, ali mimo toga pretpostavljam da niste prestali pisati. I na čemu bi sada radite i što vas sada, da se lagano bliže kraj vremena, ali da čujemo... Ne znam šta bi vam rekao, normalno neću prestati pisati, ali i dalje smatram da ovo bi moj vrhunac karijere i ne vjerujem da će ikad išta bolje napisati. Bez lažne skromnosti, jer sam u to uložio sve. Pišem i dalje, uglavnom sada na objavi izvora. Imam jednu ideju za koju će trebati stvarno vremena i puno truda, možda više nego za ovo, a to je prikazati položaj katoličke crkve u NDH, kako bi rekao, odozdo. Iz pisma i zapisa svećenika sa župa. Kolega Krišto je napisao povijest katoličke crkve, odnosno u NDH, ali o Gozgor. Što su radili biskupi, što su govorili biskupi. A ja bih htio da iz onih izvješća svećenika, da ljudi vide kako se živjelo na terenu i kako se to doživljavalo na najnižoj razini. A to je krvav posao, to sve rukopisi i toga je jako puno. Koliko ću uhvat vremena, hoće li me zdravlje poslužiti ili ne. Sad bih htio često, kad sam sad dobio ovu nagradu, onda da je bilo to, jel, zbog korone nismo imali, pa šta vam, jel vam to daje neki pod... Mene nagrada ova nije, ja sam sretan što sam je dobio, normalno je to čast jer je to visoka znanstvena ustanova, ali meni to nije poticaj. Mene ne treba poticaj. Ako nekom treba nagrada da bi dobio poticaj da radite, onda ne treba ni raditi. Znači, poticaj je u čovjeku. Znači, vi jeste marljiv,
ili niste marljiv. Znači, poticaj mi nije ta nagrada, ali sam zahvalan i čast mi je što sam je dobio. A ja ću raditi koliko mognem i koliko mi zdravlje dozvoli do kraja svog života, jer sam takav čovjek. Možete vi dati nekome 100 nagrada, ali ako neće raditi, neće raditi, to je tako. A ako otkrite nove dokumente, planirate proširiti ovo izdanje? Da pače, nije ni problem, ali teško ću doći novi dokument. Tako je. Teško ću doći, treba proći vremena. Hvala vam puno na sudjelovanju, hvala Cliofestu što su nas ugostili i program ide dalje, ostanite i dalje tu. Hvala vam.